samo tebi. Svoga Sina dao, da se nadamo životu u koju vjerujemo. Daj da njegovim uskrsnućem stignemo cilju zemaljskog putovanja. O Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Poslušamo župne obavijesti. Danas poslijepodne molimo krunicu na podvodu u 14 sati. Imate nove brojeve tiska, dolje uzmite i čitajte. Veliki tjedan započinje danas veliki četvrtak, dan uslovljenja Euharistije svećeničkog reda. Svetu misu slavimo u 18 sati. I Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru Bogu. Amen.